godine mi smo počeli s nekim dodatnim programima pomagati oštećenim poljoprivrednicima. Počelo je, znači, poredan i predavnici obnovi. Zatona, Rasline, na tisuće, tisuće maslina je izgoreno. Prvi, zadnji put je to bilo 2017. koji su se sada popravili, znači obnovili sve to, sada ponovo novi požar koji je... 521 mjera, ona se zatvara 29. Mi ćemo nju otvarati za 20 koliko je god potrebno. Znači, zatvorit ćemo je 29. srpnja da bismo mogli ljudima odmah uzeti obradu, jer dok je otvoreno ne možemo uzeti obradu. A nas ništa ne treći da su... U ovakvim uvjetima, znači gorenja, imam promil šanse da spasno se. Znači čovjek koji je sve uredno radio, pogledaj tu kod mene, hoće na jedna strana, hoće tamo zid. Znači sve po PS-u, čuvaš od suše, polivanje, svaki dan foliarne prehrane i ostale stvari i vi ste praktički nemoćni. Šta nas sad očekuje? Znači 5 godina pilanje stabala na raz zemlje, 5 godina rada, nema nikako prihoda. Ono, evo ovako. Od srca, da, jasno mi. Ovako, mi ćemo naravno pomoći i u obnovi maslinika, a razmotrit ćemo i mogućnost sanacije dijela izgubljenog prihoda, kao što smo radili u drugim županijama za poljoprivrednike u Hrvatskoj u zadnje dvije godine određenim dodatnim programima, odlukom vlade i u suradnji sa županijama. Mogli to vrijeme do obnove svojih stabala, preživjeti, jel tako? Uprave i županija su inicirali bilo bi dobro pogledati s čim smo počeli prije 6 godina, a gdje smo danas. Stotine milijuna su uložene u infrastrukturu, u prometnice, u vatrogasne domove, u vatrogasnu opremu, u sanaciju poljoprivrednih površina i isto tako u investicije. Znači, vi ne možete u jednoj godini očekivati da se riješite sve. Navodnjavanje u Dalmaciji. Ali pošteno je pogledati gdje smo bili prije 6 godina i gdje smo danas. Što se tiče navodnjavanja, mi ovdje imamo jedan veliki projekt koji financiramo iz programa ruralnog razvoja. Imamo i dva projekta u Zadarskoj županiji, jedan u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, a u ovom našem razdoblju proteklih par godina ugovoreno je 17 projekata izgradnje javne infrastrukture navodnjavanja za 7000 hektara. Jedan dio tih projekata je u Jadranskoj Hrvatskoj, jedan najveći u Istarskoj i ovih nekoliko projekata u Dalmaciji, pri čemu neke županije pripremaju u suradnji s Hrvatskim vodovama i daljnje projekte i mi smo planirali dodatna sredstva u novom programskom razdoblju, a u 9. mjesecu imamo i prvi natječaj za opremu za navodnjavanje, znači on je u planu natječaja koji je objavljen krajem 2021. godine. Opet smo mi išli korak dalje od onoga što je bilo programirano, opet smo smislili poseban natječaj za opremu za navodnjavanje.